27. travnja 1983. godine donesena je velika odluka u našem Zagrebu. Odlučeno je da se naš grad kandidira za domaćina 14. svjetskih studentskih sportskih igara ili popularnije Univerzijade. Rijetke su odluke u prošlosti našega grada imale tako velike i dalekosežne posljedice kao spomenuta. Zagreb je godinu dana poslije, u konkurenciji s Brisbaneom i New Delhijem, dobio željeni status organizatora Univerzijade 1987. godine. Nakon toga počeo je veliki posao. Uvjeti nisu bili povoljni. Bilo je to vrijeme druge polovice 80. godina. Politička i gospodarska kriza prožela je sva područja života. Mjesečna inflacija prelazila je stopu od 100%. Bilo je i onih koji su smatrali kako financiranje jedne tako velike sportske priredbe usred krize nema smisla, a drugi su predviđali da će novac za nju biti izvučen ljudima iz džepa daljnjim poskupljenjima. Zagreb je Univerzijadom riješio komunalne probleme za koje bi mu dotadašnjim tempom razvoja trebala desetljeća. U izgradnji i obnovi bilo je obuhvaćeno više od 20 sportskih objekata. Mladost, Jarun i Šalata, nekoliko dvorana poput košarkaške dvorane Dražena Petrovića ili dvorana Sutinska Vrela i Martinovka. Obnovljena su studentska naselja Stjepan Radić i Cvjetno naselje, nogometni stadioni Dinama i Zagreba. Uređen je željeznički kolodvor i izgrađen novi autobusni kolodvor. Svoju renesansu tada je doživio i glavni gradski trg. Od Banove Jaruge, kako su ga Zagrepčani nazivali u vrijeme radova, pretvorio se u oku ugodno gradsko središte. Samo natjecanje donijelo je još jednu veliku promjenu. Grad je zaživio nekim novim ritmom. Ulice i trgovi bili su prepuni mladih ljudi sa svih strana svijeta. Čuli su se jezici s različitih strana svijeta, održavali koncerti, izložbe i predstave. Produljeno je bilo do kasno u noć radno vrijeme trgovina i restorana. Naš grad se tada jednostavno probudio. Bio je to nagovještaj da život može izgledati i drukčije. Nagovještaj promjena koje su nastupile početkom 90-ih.